Naš narod je navikao da bude vođen od svetih i čestitih ljudi, pa zato i kaže Bog na nebu, kralj na zemlji. Tim rečima srpski patrijarh Irinej poručio je sa krsne slave dinastije Karađorđević da Srpska pravoslavna crkva želi da Srbija bude kraljevina. Naše pitanje je zašto inicijativa sada dolazi iz crkve? Šta bi nam donela i da li je to uopšte neka inicijativa ili samo izjava? S druge strane, šta bi nam donela monarhija? Koji oblik vladavine više odgovara narodu kakav smo mi? Da li prestolonaslednik Aleksandar treba da sedne na presto? I koliko bi kruna promenila sliku o Srbiji? Imamo dva gosta, a jedno ime. I jedno prezime. Predrag Marković je naš gost, jedan istoričar, drugi član Krunskog saveta. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Pitamo i vas, da li ste za Republiku ili ste za monarhiju? 9292 ako ste za Republiku, opcija 1, opcija 2 ako ste za monarhiju. Kako vi vidite, Predraže, ovu izjavu? Čak ni posle pada komunističkog režima naša crkva se ovako nije, reklo bi se, decidno izjasnila da je za monarhiju. Samo izjava ili nešto krupnije? U demokratskim državama crkva je odvojena od države. Znači, sem u Iranu i Saudijskoj Arabiji, naša crkva je institucija od nemerljivog značaja, naravno, za naš narod. Ali pitanje je koliko treba da se meša u te svetovne stvari kao što su... Dobro, da li se umešala sada, jer ovo zvuči kao želja patrijarha da bude monarhija? Ne, naravno, patrijarh ima pravo kao građanin i kao vođa jedne ogromne organizacije važne na svoje mišljenje. Ali je zapravo, baš zbog te snage i značaja crkve, bi crkva trebalo da se uzdržava od političkih savjeta ovog tipa. Rekli smo, sem u Iranu, verske organizacije to nigde ne rade. Da li smo mi možda ovo razumeli na neki pogrešan način? Možda je to bilo neko preneseno značenje. On je rekao na slavi, to je mesto gde naravno možda je bio ponesen tom prilikom, znači na slavi kod prestolonaslednika, da kaže nešto u prilog monarhije, ali je zapravo nije u redu da se crkva izjašnjava o političkim stvarima. Mislim, u redu je, ali to nema obavezujući značaj. Je u redu ili nije u redu? Ne, mislim, u redu je kao i svaka druga... Hoću kažem, u redu je kao i svaka druga... Svako ima pravo da ima politički stav, ali nema, hoću kažem, u pitanju prioriteta. Crkva nema u tom smislu božanski glas. Ali on je rekao, dakle, istakao je da to nije želja crkve, već i naroda. Dakle, pre svega, ja vodim računa o činjenicama i nemam obaveza prema političkim strankama čiji sam član, jer nisam član. A činjenice glase... Pa što biste vi rekli, jel jeste ili niste? Zna se da nisam. Dobro, okej. Ali činjenice su sljedeće. Dakle, niti je nešto novo rekao patrijarh, niti je rekao prvi put, niti je ovo prvi patrijarh, dakle, koji je to rekao. Kao što znamo, patrijarh Pavle je stalno ponavljao, jer nije nikakva politička izjava u pitanju. To je smešno reći da je patrijarh dao političku izjavu. Dakle, patrijarh je dao jednu civilizacijsku izjavu. Odgovorno, on je na čelu institucije koja je očuvala srpstvo, sećanje i omogućila obnovu srpske države. O tome je u svojim knjigama i pisao i Predrag Marković. Dobro, ali reći vam neko sada da njegovi službenici, sveštenici u svojim molitvama... Prostite, nisu njegovi službenici. Oprostite što vas prekidam, jer je vrlo važno. Saslušao sam bez prekidanja netačnosti. Važno je to da sveštenici u svojim molitvama pominju predsjednika opština, gradonačelnike, patrijarh, kralja i monarhiju. Da li to građani razumeju onako kako treba? Da li građani razumeju? Građani razumeju ono o čemu nešto znaju. Evo, ja sam upravo počeo sa činjenicama, zato sam i zamolio, dajte da prvo čujemo činjenice. Patrijarh Pavle kaže, monarhija je krsno ime Srbije, kao što najveći srpski umovi su monarhisti. Pa molim vas, o čemu mi govorimo? Da građani stvarno znaju kad vide svoje novčanice, da su likovi na novčanicama, likovi monarhista. Od Đorđa Weiferta, Mihajla Pupina, Nadežde Petrović, Nikole Tesle. Dakle, a da su ljudi koji su za Republiku, oni Đuro Pucar stari, oni bivši likovi, Ljudi bi onda mogli drugačije da razumeju i molitve. Ali, što se crkve tiče, crkvena je obaveza da podsjeća na istoriju i ono što crkva naziva prirodnim stanjem, kada je u pitanju oblik vladavine. To je sa stanovišta crkve. Crkva to radi vekovima. I jedan i drugi patrijarh to ponavljaju svakom prilikom. Vi, koji vodite računa o aktuelnosti, vas dvoje posebno, to uvek poštujem, naravno da ste odmah reagovali na ono što su mediji preneli. A to je posljednji put kada je to patrijarh Irinej rekao. Rekao je to svakog puta. I u svakoj molitvi. Jer je to pitanje pristojnosti prema svojoj zemlji i njenoj tradiciji. Ali kakav ugled danas prosto i prestolonaslednik i princeza uživaju u Srbiji? Prvo, i dalje govorimo o informisanosti. Ovdje se govori o tome da neko nije platio struju. Porodici koje nije vraćena njena imovina. Vi govorite da ne plaćaju struju, a to je kulturno dobro koje država onda mora da brine o njemu kao kulturnom dobru. Dakle, a ne govorimo o tome da je samo princeza kroz svoje dobrotvorne fondove unela preko 40 miliona evra pomoći pre svega najnemoćnijima u Srbiji. Znači, bolnicama, dečim klinikama, prihvatilištima, siromašnima, broj donacija za Kosovo i Metohiju. O tome građani ne znaju. To je informisano. Zato i kažem na pitanje koje ste vi postavili malo pre, građani mogu da se izjašnjavaju onome što znaju, ne onome što ne znaju. Dobro, šta je to što znamo? Da li znamo, profesore Sveboš, kako bi trebalo? Dakle, imamo himnu u kojoj veličamo kralje, pevamo kralju, a nemamo kralja. Nemamo kralja, već prestolonaslednika koji je podstanar na sopstvenoj dedovini, a pevamo njemu u najlepšim narodnim pesmama. Snimamo filmove o kralju koga nemamo. Dakle, imamo kralju u nekoj fikciji. Monarhija, kao što je rekao moj dvojnik, je deo naše istorije i treba da ostane u istoriji. Ne zaboravite da u holandskoj himni se pominje španski kralj. Oni su 2 veka se borili protiv španskog. Znači, to je deo tradicije, ali od sljedeće godine Srbija će biti duže republika nego kraljevina. Znači, Srbija je bila kraljevina 73 godine i sljedeće godine će, ove godine već 73 godine republika. Šta hoćete kažete, da je prevagnulo? Ne, znači, toliko što se tiče, naravno monarhija je starija od kraljevine Srbije. Imate jedan argument za monarhiju koji na prvi pogled je vrlo moćan. Sve najbogatije zemlje sveta su monarhije. Ali to je deo njihov, to je ukras njihove istorije, to nije sušto, to je kao što parlamenta. Ali i 5 od najsrećnijih sa stanovišta njihovih građana su također monarhije. Zna, spremio sam se za mog dvojnika, znao sam da će to da kaže. Šta je tu problem? Da parafrazujem Nikolu Pašića, kakvi su mi Englezi, tako nam je monarhija. Mi nemamo baš mnogo sreće sa ustavnom monarhijom. Kralj Petar je bio uzorni ustavni monarh, a kralj Aleksandar je od 24 vlade koje su pale od 1829. godine, 22 su pale pomoću dvorskih intriga. Znači, opasnost monarhije je što imate jedan nesmenjiv centar moći. Sad bi moj dvojnik rekao, to može se desiti u Republici, pa imate republikanski dvor, kao što je bio Tito, na primjer. Međutim, dragi moj Peđa, ja to ne bih rekao, izvinite što prekidam, nego ja samo vodim račun. Ja se nisam pripremao, ja nemam potrebe da se pripremam. Priprema se ceo život. Tako je, jer celog života znam šta je vrednosti. To je pitanje pristojnosti za moju zemlju. Dakle, najviše vlada je palo u Italiji, pa ne u monarhiji. Kako je to vezima? Kao što je pitanje malo pre, da li se crkva izjašnjava, da li je crkva odvojena od države? Pa to nije pitanje demokratije, ona je odvojena u svim komunističkim zemljama koje nisu uopšte primjer demokratije. Ne, ona je odvojena u svim demokratskim zemljama. Ali jeste odvojena i u demokratskim zemljama i dobro je, jer je to preduslov da mi postanemo stvarno demokratska zemlja. Dakle, ne stranački privatizovana. Ključni razlozi su za monarhiju prvo ekonomski. Na koji način? Je daleko jeftinija. Pa samo izbori za predsjednika koštuju. Samo izbori koštuju onoliko koliko košta 10 godina održavanje svih aktivnosti dvorskih i dvora. 10 godina. Da ne govorimo o ostalim troškovima, oni zavise od predsjednika do predsjednika, koliko on uzima od vlasti u okviru ustava ili preko ustava, što je stvar situacije političke. Drugi razlog je stabilnost. Konačno, i najvažnije, ljudi se ne lišavaju, pametni ljudi ni u svojoj porodici, ne lišavaju se onoga što imaju. Zašto biste se lišavali onoga što imate? Imali smo malo pre... Pa imate. Vi ste pitali malo pre za personalno. Pitanje monarhije nije pitanje jedne ličnosti. Posebno pitanje parlamentarne monarhije. Jer u parlamentarnoj monarhiji kralj ne vlada. On štiti narod od vlasti. Na koji način? Pre svega. Na koji način? Šta bi onda bila u stvari ingerencije kralja? Ajde pomozite nam, dakle, zato što dosta se u medijima, kao što ste rekli, narod priča onome o čemu zna. Mi znamo da prosto slabo govore i to im mnogi zameraju i prica i priceza srpski jezik. Dakle, žive ovde koliko? 25 godina. Dakle, na koji način i koja zaduženja bi u takvoj vrsti monarhije, kako vi kažete, parlamentarne monarhije, imao prestolonaslednik? I šta je to? Malo pre sam vas pitala za ugled, pa sam se zato vratila i na jezik. Dakle, ako kažemo da je, kad kažete kralj, to je jedna moćna figura. Je li tako? U šahu da. A u monarhiji ne? Zavisi kakve monarhije. Vi imate različite oblike monarhije. Oni zavise prvo od sopstvene tradicije. Čujte, mi se lišavamo svoje tradicije, a bunimo se što nam neko drugi otima našu tradiciju. Mi se sami lišavamo. Nam otimaju crkve, jel? A mi se bunimo što patrijarh podsjeća na našu istoriju, pa se onda još i šalimo. Ovo je bilo duhovito. Da će Republika biti duže Srbija Republika nego što je Kraljevina. Pobogu, Peđa. Ne mislim, moderna Srbija. Molim vas. Srbija je prvi put u svojoj istoriji kao samostalna država. Republika od 2006. Pa ja sam to potpisao, pobogu, šta vam je? Do 2018. To je 12 godina. Čemu pričamo? 12 godina je samo bio vrhovni komandant, kralj Aleksandar. A evo šta je privid medijski. Pa vi ste malo prije izgovorili, evo snimamo filmove o kralju, a nemamo kralja. Čujte, sramno je. Mi smo snimili drugi film. A 762 filma smo snimili o tome kako smo ubijali Nemce. Sad, ne toliko netačno snimili. Dobro, ali pojasnite nam još kako bi kruna... Kako bi kralj kao taj svevišnji ombudsman mogao da bude neutralni... Ne daj Bože svevišnji ombudsman. Nema potrebe da izmišljamo nešto, molim vas. Prvi ombudsman mogao da bude neutralan šef države. Odmah da podsjetimo. Poštujemo svoju tradiciju. Dobro. Sa stanovišta struke je jasno i glasno rekao malo pre Predrag Marković. Dakle, mi smo imali pravu ustavnu parlamentarnu monarhiju sa kraljom Petrom koje i odatle crpemo. Pa ugledamo se valjda na najbolju svoje tradicije, a ne na najgore. Skupština mora da donese ustav u kome će o tome odlučiti. Uzgred budi rečeno, Skupština je svojom odlukom ukinula. Nikakav referendum nije postojao, nemojte da lažemo ljude. Lažemo već 80 godina postoje referendum, nikakav referendum nije postojao za kraljevinu ili ne. Skupština svojom odlukom mora da vrati. Jer su sve odluke inače postale ništave iz tog perioda, jel? Evo, ali onda će ona u Ustavu predvideti mehanizme kojima kralj, da li će to biti izborna nasledna monarhija, to je ovo što vi pitate. Dakle, ne žive 25, žive 18 godina u zemlji. A mi uopšte ne pričamo o tome kako je to kada vi se rodite i sa mjesec dana budete proglašeni za državnog neprijatelja. To je sadašnji prestolonaslednik bio. Posle 50 godina govorite 5 jezika. Ne govorite dobro jezik koji vam je očinji, a ne maternji. Uzgred budi rečeno, po toj dinastiji ima dovoljno oni koji govore srpski jezik. A vas dvoje bili ste sa prestolonaslednikom i dobro znate da on ima ono što postoji u kraljevom govoru. Javno govori mnogo slabije srpski, nego što govori privatno. Kakva je sudbina monarhija u Evropi, a kakva je sudbina republika? Nekako stalno poredimo monarhiju s Velikom Britanijom. Ne, kao što sam rekao, monarhije su u tim bogatim i sretnim državama kao što su Švedska, Britanija, Danska, Holandija. To su deo njihovog nasleđa. Oni prosto, kao što imaju sudije s perikama i englesku travu, imaju monarhiju. Znači, to je znak kontinuiteta, ali kod nas je diskontinuitet takav i toliki da zapravo mi ne možemo sad da preskočimo skoro 70-80 godina Republike i sad se vratimo na neku tradiciju koju malo idealizujemo, jer ovo što je rekao moj dvojnik je potpuno u pravu. Kralj Petar je bio uzorni ustavni monarh, ali nijedan drugi naš monarh nije bio uzoran ustavni. Znači, svi su se mešali preko svake mere u dnevnu politiku i šta je garancija da sa takvim mentalitetom kakav je kod nas političkim, ne bi imali neki skriveni centar moći. Dobro, ali ajde da zaključimo samo priču, izvinite, dakle da zaključimo priču i volio bi da se na to vratimo. Kakav je ugled danas koji uživa kraljevska porodica? Dakle, imate u medijima, apropo priče o restituciji, dakle, Beli dvor koji je procenjen na 500.000 eura. Mnogi kažu da je to... Restitucija svakako. Oni imaju prava makar koliko i drugi građani ove zemlje. I na Miločer, i na Bled. Znači, što se Belog dvora tiče, to je komplikovanija situacija. Jer Beli dvor je veliki državni objekat koji je zapravo i kralj Aleksandar kad ga je gradio, on ga je gradio kao državni objekat. Tako da to je stvar za sada pregovore. A što se restitucije tiče... Ne, ali šta hoću da vam kažem? Dakle, na koji način ih mi, ne mislim na nas, nego mislim na celo društvo, na sistem. Dakle, više pričamo o tome, namjerno sam to pomenula, više pričamo o tome kako Karađorđević priča jezik nego o tome šta je sve urađeno i da li je nad njima izvršena nepravda ili nije. Dakle, više polemišemo o tim prizemnijim stvarima nego o suštinskoj važnosti. Kralj jeste simbol zemlje, tako da je... A čemu nama kralj služi danas? Danas ničemu, ali... Jer mi smo kraljevina. Ne, ali prosto retki su kraljevi koji, ova Matilda u Belgiji ili mladi kralj u Španiji. Ima neki kraljeva koji stvarno su reprezentativni, mnogi nisu, tako da... Da li je naš kralj reprezentativan? Odnosno prestolo nasled? Ja mislim da prosto je sada... Za njega je kasno sada da postane neki... Dobro, ali ima 3 sina. To je druga priča, da ne ulazimo sad u to. Ali vi ste jasno rekli 3 stvari. Prva je, od sadašnjih monarha, zemalja koje su najuspešnije u svetu, čiji su građani izjašnjavaju kao najsrećniji na svetu, u tim zemljama nisu svi monarsi reprezentativni. Upravo o tome govorimo. Nije pitanje da li je monarh reprezentativan. Sistem je u pitanju. Taj sistem to omogućava. I Ustav će to rešiti. A drugo pitanje je, ovo što ste, oprostite samo da završim, drugo je ovo što ste takođe jasno rekli, mi imamo jednog kralja koji je nesporan po dobru. Predsednika nemamo ni jednog koji je nesporan po dobru. Da li ste za Republiku ili za monarhiju, to smo vas pitali i nikada nam možda i nije stigao veći broj poruka. 26% televizijskih gledalaca koji su odlučili da budu deo ove ankete na sajtu BDVS2, 408 glasova za Republiku, 419 glasova za monarhiju. I samo još, gospodine Markoviću, nas interesuje, da li ste vi na Krunskom savetu doneli nekakav stav ili razgovarali o tome, razmatrali ozbiljno ponudu države da Beli dvor otkupi za 500.000? Dakle, ne postoji takva ponuda. Zakon je jasan. Zakon je jasan. On kaže, ovo pitanje će biti rešeno posebnim zakonom. Pri tome se nije reč ni o kakvom Belom dvoru, to tako mediji pišu, pa ste vi verovatno tako citirate. Reč o dvorskom kompleksu. Koji vredi koliko po vašoj oceni? Nije pitanje opšte vrednosti. Ja ne znam odakle nečija ideja, zato je Upravni sud to i osporio kao budalaštinu, nečija ideja da se kaže da to vredi kao stanovi koji se vraćaju pa 500.000 odštete. Reč je o kompleksu čije korišćenje mora da bude rešeno posebnim zakonom. Tako je rekao zakon. Kada je u pitanju Krunski savet su ljudi na predlog prestolonaslednika zbog svoje lične ili vrednosti ili profesionalne vrednosti koji nije nikakvo telo koje zauzima stavove prema spolja. Ono što prestolonaslednik pita, dakle to nije nikakvo kolektivno telo, to je doživotna počast. Dobro, hvala vam na gostovanju.